bih zahvalila ovom prilikom svim našim članicama što su nam pokazali povjerenje. Nas je danas 160. Također bih se zahvalila svim sponzorima, institucijama, ministarstvu sporta i turizma, također Hrvatskoj turističkoj zajednici. Mi smo strateški pristupili ovom konceptu. Danas smo napravili velike rezultate. 160 članica je zapravo, ja bih rekla, jedan veliki uspjeh za nas. Mi smo vrlo mali sektor u HGK, ali tom sinergijom i gospodarstvenika i akademske zajednice i svih institucija su zapravo danas ovdje vrlo ponosni i zahvalni na ovom projektu. Naš cilj je pozicionirati Hrvatsku kao premium turističku destinaciju na globalnoj turističkoj karti i dalje ćemo provoditi niz aktivnosti i nadam se da se vidimo i sljedeće godine u još većem broju sa više partnera, još više članica i da će Hrvatska doći do onog cilja koji smo si zadali, a to je 20% premium gostiju do 2027. godine. Hvala. Što se tiče istraživanja, mi smo trenutno na 10% dolazaka premium gostiju. Do 2027. cilj je da budemo na 20% dolazaka. Ono što možemo reći je da nam nedostaju još smještenih kapaciteta u pogledu premium segmenta. Tu primarno mislimo na hotele, vile, kampove i marine, ali ono što egzaktno danas znamo, nakon što smo napravili i proveli tu studiju, jer brojke su jedino ono što je onako kako jest. Imamo 22% hotelskog smještaja u premium segmentu, 3000 vila za odmor, 39% premium vezova u marinama i imamo oko 12% premium kampova. Što je izazov? Izazov je sezonalnost, zato što želimo biti celogodišnja premium turistička destinacija i izazov je nedostatak brendova u hotelskom smještaju, na tome se radi. Ono što je pozitivno je da isto tako imamo podatak da ćemo do 2027. godine imati dodatnih 6000 hotelskih soba, a znamo da je preko 50% zapravo, kada gledamo kategorizaciju, smještenih kapaciteta, odnosno samih hotela 4 i 5 zvjezdica. To je ono što nam je potrebno. Potrebno nam je autentična ponuda, personalizirano iskustvo gostiju. Ono što također znamo je da sama potrošnja i potražnja za premium doživljajima od strane turista, globalno gledano, raste u cijelom svijetu. Hrvatska je sve više prepoznata kao takva destinacija i čvrsto vjerujemo da ćemo zajedničkom suradnjom sa svim institucijama, primarno mislim tu na Ministarstvo turizma i sporta i Hrvatsku turističku zajednicu, doprinijeti i da će naša platforma doprinijeti upravo vidljivosti o kojoj sanjamo i u cilju koje zapravo i radimo.